Bog, u ovom videu želim vam objasniti što se događa sa zakonom o sjemenju u Hrvatskoj, zašto je ugrožena biološka raznolikost, ali i opstanak malih OPG-ova i kako nam i ti možeš pomoći svojim potpisom i podrškom pa da svi skupa očuvamo našu baštinu za buduće generacije. Moje ime je Silvija Koller-Fodor, predsjednica sam udruge Biovrt u skladu s prirodom, ja sam autorica, aktivistica i biovrtlarka. Zajedno sa Hrvatskim savezom udruga ekoloških proizvođača i udrugom OPG-ova Život, udruga Biovrt jedna je od pokretača inicijative Sjeme je naše ljudsko pravo. U Hrvatskoj se upravo donosi zakon o sjemenju. Cijela priča počela je krajem godine kada je bilo otvoreno javno savjetovanje oko ovog zakona i bilo je otvoreno do 10.12. Ova inicijativa triju udruga reagirala je i istovremeno smo obavijestili javnost i pozvali i vas da se svi zajedno priključimo komentarima u e-savjetovanja, što smo i napravili. Podnijeli smo jako puno zahtjeva. Ministarstvo poljoprivrede je odgovorilo na to cijelo javno savjetovanje. Neke predloge je uvažilo, što je zapravo i trebalo uključiti, na primjer, ekološku uredbu koja nije bila uključena u prvi predlog zakona. Međutim, puno toga nije bilo niti konkretno odgovoreno. U javnim savjetovanjima su odgovorili copy-paste odgovore na mnoga postavljena pitanja i komentare. Zapravo nisu konkretno odgovorili na naše primjedbe oko onog što je zaista sporno o zakonu, a to je da se u zakon uvodi pojam sjeme s poljoprivrednog gospodarstva, koje označava, odnosno znači sjeme koje se proizvodi na poljoprivrednom gospodarstvu i koje se ne smije stavljati na tržište, nego poljoprivrednici koriste za vlastite potrebe. I u članku 16 je definirano da poljoprivrednici takvo sjeme smiju koristiti samo ako je registrirano, odnosno ako se nalazi na nekoj od sortnih lista. Što to konkretno znači za male OPG-ove? I to pogotovo za one koji čuvaju starinsko sjeme. Pa to je da to sjeme više neće moći koristiti na način kako su koristili sad, a to je svake godine uzimajući sjeme iz plodova i jednostavno razmnožavajući te biljke. Znači, ako ste mali OPG, ako čuvate sjeme svojih predaka, ako ono nije upisano na nekoj od sortnih lista, a primjerice na sortnoj listi čuvanih sorti u Republici Hrvatskoj samo 27, znači, vi ćete ili morati baciti to sjeme i kupiti kupovno da bi smjeli to uzgajati na vlastitom OPG-u, ili trebate pokrenuti postupak upisa vaše sorte na neku od lista. Obećaje se pojednostavljena sortna lista, međutim, prema svim načinima na koje su nadležne institucije za to radile, mi ne očekujemo niti da će to biti brzo, niti da će to biti jednostavno. I to će biti jedna administrativna prepreka radi koje će mnogi mali OPG-ovi odustati, jer OPG-ovi se bave uzgojem hrane, a ne upisivanjem, administracijom itd. Znači, druga stvar, ako kupite registrirano sjeme, smijete ga druge godine opet uzeti sjeme s tih plodova koje ste uzgojili, međutim, onda vas čeka obaveza dorade. Biti će tu izuzeća za male poljoprivrednike, nisu još točno definirani kriteriji i to je opet drugi korak gdje će mnogi poljoprivrednici odustati, zato jer dorada nije svima dostupna, nije dostupna za određene vrste, to je predviđeno više manje za velike pogone, za žitarice i opet će tu jedan veliki dio OPG-ova ili imati veći trošak ili opet odustati od cijele ove priče. Zato je jako bitno reagirati kao što smo mi reagirali, da se taj članak i da se taj pojam makne iz zakona. Razlog tome je zato jer nigdje u europskim zakonima ne postoji nešto takvo. Znači, pravo poljoprivrednika na odabir vlastitog sjemenja osigurano je i međunarodnim zakonima i kao tako ne bi se smjelo ograničavati u Hrvatskom zakonu o sjemenju. Zakoni su tu da reguliraju tržište sjemenja, a ne da zadiru u pravo poljoprivrednika. Ako ste privatna osoba koja ima vlastiti vrt, vama nitko neće braniti niti kontrolirati vas što ćete sijati i saditi. Međutim, ako dozvolimo da se regulira sjeme koje se proizvodi na OPG-ovima gdje se čuva jedan veliki dio biološke raznolikosti, to automatski znači da će i za privatne korisnike biti smanjeni izbor sorti, smanjeni izbor presadnice koje možda kupuju od OPG-ovima, od OPG-ova. I tako znači u konačnici ovaj zakon će i napraviti velike troškove za male OPG-ove i sve što neće biti na listama ili sve znači što nije registrirano nestati će u to je, znači, čim zakon stupi na snagu, poljoprivrednici neće smjeti saditi to sjeme. I to je vrlo loše za očuvanje biološke raznolikosti. Zakoni moraju biti tu, između ostalog, da i to štite.
E sad, što se dogodilo s tim zakonom u međuvremenu? Znači, nakon svih reagiranja i odgovora Ministarstva poljoprivrede, udruge su poslale ponovo dopis Ministarstvu poljoprivrede tražeći sastanak. Oni su to ignorirali i prijedlog zakona je poslan u saborsku proceduru 23.12. I dalje sadržavajući i ovaj pojam, i dalje sadržavajući odredbe članka 16 koji ograničavaju upotrebu vlastitog sjemenja. Iako smo imali sastanak sa ministarstvom početkom godine, zakon je već otišao u saborsku proceduru i zapravo sada je u toj fazi na saborskim zastupnicima, odnosno sad on ide na prvo, drugo i treće čitanje. Zato je inicijativa Sjeme je naše ljudsko pravo 14.1. poslala dopis Saboru sa kompletnom analizom svih članaka zakona i točno sa obrazloženjima zašto bi se određeni članci morali maknuti, zašto su štetni. I tu sad trebamo vas. Ako vam je stalo za pravo na sjeme koje nam je osigurano i međunarodnim zakonima, ako vam je stalo da možemo i dalje čuvati biološku raznolikost, da OPG-ovi i dalje imaju pravo skupljati, čuvati vlastito sjeme, jer na kraju krajeva zapravo civilizacije su nastale kada je čovjek počeo organizirano skupljati sjeme i kada su ljudi počeli na ovaj način skupljajući sjeme uzgajati hranu. Bez sjemenja ne bi danas imali sve ovo što danas imamo, bez tog čuvanja. Niti oplemenjivačka industrija u konačnici ne bi imala izbor sorti koje danas imaju da nije bilo svih tih divnih ljudi koji su svake godine skupljali sjeme odabirući najljepše biljke, najzdravije, najotpornije i tako, znači, imamo cijelu ovu biološku raznolikost iz koje uzgajamo hranu danas. Nije dobro da sve ostane, znači, i da se za svo sjeme brine industrija, jer ona odabire samo nekoliko njima tržišno najzanimljivijih sorti, dok sve ovo ostalo što poljoprivrednici ipak smatraju vrijednim, više neće biti na tržištu. Zato je bitno da mali OPG-ovi, da mali ljudi, da udruge i pojedinci i dalje čuvaju to sjeme, ali znači da taj sustav ne bude ograničeni nikakvim zakonima koji zadiru u prava poljoprivrednika. Ako nas želite podržati, i vi možete dati svoj potpis i podršku i tako svi skupa možemo pokazati da je nama stalo i do prava na sjeme i očuvanja bioraznolikosti za buduće generacije, ali i za izbor hrane koju imamo na našim stolovima. Jer čim se zabrani OPG-ovima sijanje i prisili se da kupuju sjeme, to znači da će i mnoge sorte koje ljudi vole kupovati od poljoprivrednika, mirisne, ukusne rajčice, biti zabranjene. Stoga podržite nas, potpišite naše zahtjeve. To možete napraviti putem teksta koji je objavljen na www.biovrt.com. U tekstu dopis Hrvatskom saboru dolje na kraju tog teksta potražite link na dokument gdje možete dati podršku. Staviti ću ispod ovog videa link pa da možete direktno i tu otići na taj dokument. U tom potpisu nam dajete podršku. Čim više skupimo, naravno, to će biti i veći glas naroda i veće traženje da se maknu svi ovi štetni članci iz zakona. Potpise prikupljamo do 31.1. Tako da požurite, dijelite dalje. I uz to, osim svog potpisa, možete nam i ostaviti svoj interes u samom obrascu za potpise i naznačiti vaš interes za volontiranje. Pa ako će biti potrebe za daljnim akcijama, prikupljamo, znači, u ovom trenutku interes, onda ćemo biti slobodni kontaktirati vas oko, znači, nekih novih akcija i novih borbi za pravo na sjeme. U dopisu Hrvatskom saboru tražimo odgodu donošenja ovog zakona, zato jer se na europskoj razini upravo donosi novi zakon o sjemenju, gdje već sad postoji naznake da će taj zakon jasno razgraničiti tržište sjemenja od upotrebe sjemenja za vlastite potrebe. Ako to nije moguće, onda tražimo da se iz zakona makne štetni pojam sjeme s poljoprivrednog gospodarstva i sve štetne odredbe koje se vežu uz taj pojam. Sve dalje što će se događati možete pratiti na našoj stranici www.biovrt.com. Eto, pridružite se, podržite nas, pomozite nam da svi skupa očuvamo naše blago za buduće generacije, jer pravo na sjeme je naše ljudsko pravo. I na kraju, ako imate imalo sumnji, nemojte, evo mogu vam samo reći, nemojte nikada sumnjati da mala skupina ljudi ne može promijeniti svijet. Upravo to ga je i ikada i mijenjalo. Zato idemo svi skupa boriti se za naše pravo na sjeme i čuvamo ga za buduće generacije.